Idemo sada ispred vlade gdje nas čeka Mislav Bago. Mislave, je li vlada već dobila odluku s Trgovačkog suda i zna li se tko će biti državni povjerenik u Agrokoru? Kasno poslije podne Banske Gore dobili su iz Trgovačkog suda obavijest da se može pokrenuti Lex Agrokor, što znači da su pokrenuti svi proceduralni rokovi. U sljedeća radna dva dana vlada treba predložiti povjerenika, a potom Trgovački sud to u sljedeća najkasnije dva dana potvrditi. No da vam budem jasniji, vrlo vjerojatno u ponedjeljak ili utorak sljedeći vlada će imati povjerenika izvanrednoga potvrđenog od strane Trgovačkog suda. Tko će to biti, teško je u trenutku znati, budući da to u ovome trenutku i u Banskim dvorima ne znaju. Nekoliko imena se vrti. Andrej Plenković i potpredsjednica Martina Dalić moraju donijeti političku odluku. Vrlo vjerovatno bit će to osoba i od političkog povjerenja i ekonomskih, naravno, iskustava. Osoba koja će morati vagati između iz emocija i neće moći biti veliki stručnjak u smislu da hladno reže pogone, zatvara tvornice, otpušta radnike, nego će to paziti sa vrlo velikim taktom u sljedećim tjednima i mjesecima. U 15 mjeseci mora restrukturirati tvrtku, što znači da je pred njim ogromni posao. Mislave, SDP će tražiti istražno povjerenstvo i ocjenu ustavnosti zakona, no je li oporba mogla učiniti više prvenstveno zato što su i oni participirali u vlasti dok se gradilo carstvo Agrokora? Apsolutno odgovornosti politike i oporbe razgovarat ćemo, ali počnimo prije svega samo sa ovim zakonom koji je danas usvojen, Lex Agrokor. S nama je bivši ministar financija Boris Lalovac. Ministre, gospodine Lalovac, zašto po vama ovaj zakon neće zaustaviti nelikvidnost, zašto on neće pomoći hrvatskom gospodarstvu i oporavku? Zato što ne dira srž problema, a to je one koji su financirali cijelo vrijeme Agrokora, to su dobavljači. Dobavljači nisu zaštićeni, ne znaju šta će biti ne sa starom robom, nego i sa novom robom koja će doći u Agrokor. Nije riješen vertikalni lanac, znači nisu riješeni kooperanti. Ali banke su obećale sve 150 milijuna za i plaće, za deblokade. Obećali su 350 milijuna kuna za novi početak. Govorimo o eurima. Prema tome, novac je tu. Da, ali nisu riješili problem dobavljača, njih su banke stisle, oni imaju porezne obveze i tako dalje. Cjelokupni, znači mora se napraviti standstill sa dobavljačima. Također njih pritišću svi sa druge strane. Dovoljno novaca nema za sve dobavljače, ima za jedan dio dobavljača. A što će to značiti onda po vama za hrvatsko gospodarstvo? Moglo bi napraviti, to je jedan potres, tsunami se događa. Znači, zato trebamo spašavati što se spasiti, da i brzo reagirati. U ekonomskom smislu? U ekonomskom smislu sigurno će utjecati na bruto domaći proizvode i na javne financije. U kojim moćnostima? Ukoliko police od Konzuma budu pune ovo ljeto, kada dođe 20 milijuna turista, tada će se situacija biti puno lakša. Ukoliko toga ne budu pune police, ali drži 30% tržišta, to bi moglo biti nekoliko milijardi kuna u proračunu manje. I onda ide rebalans. Onda ide, nažalost, rebalans i vjerojatno nekakve druge nepopularne mjere. No, ono što je najveći problem, mogli dobavljači su platili PDV na isporučenu robu Agrokoru, a zapravo to je temeljem zakona koji je donesen za vaše vlade. Ti ljudi zapravo su sad na brisanom prostoru. Platili su nešto, a nisu dobili novac iz Agrokora. I šta sad? Upravo na temelju zakona koji smo naša vlada donijela, upravo smo to napravili da takvih obveza, ukoliko im je veliki, u ovom slučaju Agrokor nije platio i prouzročio likvidnost, oni tu više obvezu PDV-a nemaju. Ne moraju se o tome brinuti. Ali otkud će se oni naplatiti kad Agrokor više novaca nema? Agrokor je praktički u rukama države. Pa evo, rekli ste da će doći sada sutra svježi novac i da će početi plaćanje. Ukoliko toga ne dođe, ja svakako predlažem da jedan dio svakako od njih uđe i u vlasničku strukturu, da na taj način, kad se stabilizira Agrokor, da tada probaju prodati svoja potraživanja. Najgore je bilo da se sad radi o otpisima. Vi mislite da bi ti svi dobavljači trebali ući unutra da bi imali onda par tisuća dioničara Agrokora i na taj način bi se isplatili? Svi će raditi svoje kalkulacije, gledati svoje određene interese, koliko će im se to zapravo svako isplati. Ukoliko način zaštite nekog potraživanja je svakako mogućnost pretvaranja duga u kapital. Možete mi reći, Agrokor 25 godina funkcionira. Koja je odgovornost svih bivših vlada, bivših ministara financija, uključujući i vas, bili ste ministar financija, da smo doveli se u situaciju da praktički se ova piramida praktički počela urušavati, da smo strepili šta će se dogoditi sa gospodarstvom? Da, vidim, krenuo je lov na vještice i traži se odgovornosti određene politike. Moram reći da je Agrokor međunarodna kompanija u kojoj su rejting agencije cijelo vrijeme govorile da
se radi o kompaniji koja je na međunarodnom tržištu, koja je izdavala obveznice. Pa gledajte, Deutsche Banka, Angela Merkel ima ulaganje u ovo. Šta je hrvatsko zakonodavstvo, šta je hrvatska izvršna vlast radila da ih barem obuzda zakonodavno, da ne rade ove stvari koje su radili? Da gledajte, ako mu Angela Merkel, Deutsche Banka, ruske banke daju kapital da se širi, da investira, znači da imaju povjerenje u njega. Oni su poslovali po hrvatskim propisima koji su u skladu sa hrvatskim direktivama. I vaša vlada je bila vodila u zemlju. Imate li mišljenje da je možda postala neka vaša odgovornost socijaldemokrata da se obuzda ovakav način funkcioniranja Agrokora? Gledajte, oni su plaćali u tom dijelu poreze. Svaki put, šta rade sve politiko, svi poduzetnika, traže investirajte, tražimo određeni gospodarski rast. Znači, ono što se postupalo, znači vi ne možete privatnika reći hoćete investirati ili nemojte investirati. To bi bilo onog doba crnog komunizma. Ne možete ulaziti u privatno vlasništvo i govoriti privatniku šta da radi. Postoje li odgovornost regulatornih agencija, HNB-a, HANFA? Gledajte, međunarodni revizori, 70 međunarodnih revizorskih kuća su analizirali financijska izvješća Agrokora, potvrđivali su da su sve sukladno međunarodnim računovodstvenim standardima, međunarodnim i hrvatskim zakonima, stavljali su svoje potpise. Možemo samo postaviti pitanje, jesu li, govorimo o vjerodostojnosti financijskih izvještaja koji su međunarodni revizori potvrđivali. Svjetske rating agencije su davale Agrokoru da može izaći na svjetsku burzu i uzeti toliko novaca. Svjetske rating agencije. Dobro, idemo samo još jedno pitanje. Ustavni sud dao danas za pravo vašoj vladi da ste imali pravo konvalidaciju napraviti švicarskih franaka. Bojite li se ipak da ne dođe do međunarodnih da banke na Hrvatsku ne tuže na međunarodnim sudovima? Dugo vremena smo govorili i to mi je danas satisfakcija da smo radili po hrvatskim popisu, po hrvatskom ustavu. Ukoliko se banke odluče za međunarodni sud, na primjer u Americi, znamo slučaj gdje je Goldman Sachs platio američkom ministarstvu pravosuđa 5 milijardi dolara upravo zbog njihovog švicarca. Ako idu u Ameriku, Amerikanci su išli u korist svojih građana. Tako da cijelo vrijeme, a meni je bitno u Hrvatskoj, konverzija se dogodila u Hrvatskoj, hrvatski ustav, hrvatski zakon je donio da je to bilo pravedno i ispravno. Hvala vam puno. Hvala vam. Bio je bivši ministar financija Boris Lalovac o odluci Ustavnog suda, ali i u stanju u Agrokoru. Mislave, hvala gostu i tebi.